Lav i miš. Na širokoj zlatnoj savani, gdje su se visoke trave njihale poput mora pod vrelim suncem, jedan veliki lav se ispružio kako bi malo odrijemao. Njegova pahuljasta griva puhala je oko glave poput zlatne krune, a šape su mu bile široke kao tanjuri. Proveo je jutro jureći zebre, pa je sada drijemao ispod krivudavog bagrema, sanjajući sočne zalogaje. Vjetar je šaptao kroz lišće, a ptice izdaleka pjevale uspavljujuću pjesmu. Odjednom jedan sićušni miš promigoljio je kroz travu. Bila je malena, s bistrim crnim očima i drhtavim brčićima, tražeći sjemenke za grickanje. No u žurbi nije primijetila lavov veliki nos koji je virio ispod drveta. Ups! Spotaknula se o njega, a njezine male šapice dodirnule su mu brkove dok se kotrljala. Lav je otvorio oči. Tko me to probudio? Zarežao je, a glas mu je odjeknuo savanom. Spustio je svoju golemu šapu i prikovao mišji rep za prašnjavo tlo. Mišica je zacviljela, a srce joj je tuklo kao ludo. Migoljila se i pokušavala osloboditi, ali šapa je bila preteška. Molim vas, gospodine lave, zacviljela je hrabro, iako tiho. Žao mi je što sam vam dotaknula nos. Oslobodite me i obećavam da ću vam jednog dana pomoći. Ozbiljno mislim. Lav je trepnuo, a zatim prasnuo u glasan, grleni smijeh koji je zatresao bagrem. Ti? Da mi pomogneš? Manja si od mog nokta. Što bi jedan mali miš mogao učiniti za moćnog lava? I dalje se smijući, podignuo je šapu, odlučivši da ne želi zgnječiti tako smiješno stvorenje. Bježi, mali stvore, rekao je s osmijehom. Mišica je zbrisala, repić joj je lepršao i nestala je u visokoj travi. Nekoliko dana kasnije, lav je lutao savanom, njušeći novu pustolovinu. Sunce je sjalo visoko, obasjavajući ravnicu zlatnim svjetlom. No dok je preskakao presušeno korito rijeke, škljoc, debela, zamršena mreža od užeta, postavljena od lovaca, uhvatila ga je za noge. Pokušavao se osloboditi i riknuo, ali što se više borio, to se uže više stezalo. Ubrzo je bio zarobljen, mrzovoljni lav zapetljan u čvorove. Upomoć, riknuo je, a njegov je glas odjeknuo savanom. Nekoliko znatiželjnih žirafa provirilo je izdaleka, ali su se držale podalje. Lav se spustio na tlo, griva mu je visjela, osjećao se posve nemoćno. Tada se iz trave začuo tihi cvrkut. Mišica je provirila, brčići su joj drhtali. Čula je lavov urlik iz svog malenog skloništa i potrčala svojim brzim šapicama. O ne, uzviknula je kad ga je vidjela zarobljenog. Ne brinite, izvući ću vas. Lav je škiljio prema njoj. Ti, da me oslobodiš, ha? Uzdahnuo je, no bio je preumoran da bi zarežao. Mišica nije čekala, zaletjela se prema užadima, a njezini oštri zubi počeli su grickati debele niti. Grik, grik, grik. Progrizla je jedan čvor, pa drugi, a njezine sićušne čeljusti radile su čuda. Uže je popuštalo i uz posljednji rez mreža se raspala. Lav je skočio, protresao grivu poput velikog, sretnog mačka. Uspjela si, riknuo je lav ovaj put od radosti. Pogledao je prema mišici koja je brisala komadiće užeta sa svojih brkova. Smijao sam ti se, a ti si me spasila, mala prijateljice. Mišica se nasmješila, oči su joj sjajile. Vidiš? Čak i mali miš može biti velika pomoć. Od tada su lav i mišica postali najbolji prijatelji. On joj je čuvao hladovinu ispod bagrema, a ona je s njim dijelila svoje sjemenke. I kad god bi se lav osjećao prevelik i preponosan, mišica bi ga podsjetila. Ljubaznost je najveća snaga, bez obzira na tvoju veličinu. Pouka priče, nijedno dobro djelo, ma koliko malo bilo, nije uzaludno. Ova basna nas podsjeća da nijedna ljubaznost nije bezvrijedna. Lav, snažan i ponosan, nikada nije očekivao pomoć od malog miša. No kad mu je bila najpotrebnija, upravo je ta mala mišica priskočila u pomoć. To nas uči da svatko ima svoju vrijednost, bez obzira na veličinu ili položaj, i da suosjećanje može doći s najneočekivanijih mjesta. Također nas uči da se velikodušnost i milost često vrate kada ih najmanje očekujemo.
Pokazujući dobrotu bez očekivanja nagrade, stvaramo svijet u kojem se pomoć i dobrota vraćaju u pravom trenutku. Zec i kornjača. Jednog vedrog jutra zec je zadirkivao kornjaču zbog njezine sporosti. Stigneš li ti ikad igdje? Smijao se, skačući u krug oko polagane kornjače. Stignem, mirno je odgovorila kornjača. I stignem tamo kamo idem prije nego što misliš. Zapravo, kladim se da ću te pobijediti u utrci. Zec se nasmijao iz sveg srca. Pomisao da se utrkuje s kornjačom bila mu je toliko smiješna da nije mogao odoljeti. U redu, rekao je. Utrkujmo se. Samo nemoj biti prespora da ne zaspim dok te čekam. Lisica, koja je pristala biti sudac, označila je stazu i dala znak za početak. I tako su krenuli. Zec je pojurio poput munje i ubrzo nestao iz vidokruga. Htio je pokazati koliko je smiješno što ga je kornjača izazvala, pa je odlučio leći pored staze i odrijemati. Odmorit ću malo dok me ne stigne, rekao je zatvarajući oči. U međuvremenu kornjača je išla polako, korak po korak, uporno i bez prestanka. Prošla je pored usnulog zeca ne rekavši ni riječ, s pogledom čvrsto usmjerenim prema cilju. Kada se zec napokon probudio, protegnuo se, zjevnuo i pogledao oko sebe. Na svoje iznenađenje ugledao je kornjaču kako se približava cilju, skočio je na noge i potrčao brže nego ikad, ali bilo je prekasno. Kornjača je upravo na vrijeme prešla ciljnu crtu i pobjedila u utrci. Pouka priče je: utrku ne pobjeđuje uvijek onaj najbrži. Ova klasična basna podsjeća nas da brzina i talent sami po sebi nisu dovoljni za uspjeh. Zec, iako prirodno brz, bio je previše samouvjeren i neoprezan. Uzeo je svoje sposobnosti zdravo za gotovo i podcijenio svog sporijeg protivnika. Kornjača je s druge strane ostala usredotočena i ustrajna. Nije žurila, nije se hvalila, niti pokušavala nadmašiti zeca. Samo je nastavila koračati naprijed. Na kraju, upravo su joj odlučnost, strpljenje i dosljednost donijeli pobjedu. Priča nas uči da uspjeh često ne dolazi onima koji jure naprijed, već onima koji ostaju na pravom putu s disciplinom i poniznošću. Ponos te može usporiti, dok ustrajan trud donosi rezultat. Cvrčak i mravi. Jednog sunčanog ljetnog dana, pod toplim i zlatnim suncem, vrijedna obitelj mrava marljivo je prikupljala hranu. Neprestano su radili, žureći amo tamo između polja i svoje nastambe, noseći zrna, bobice i sjemenke kako bi ih pohranili za zimu. U blizini veseli cvrčak sjedio je u hladu visokog stabla, svirajući svoju gitaru i pjevajući bezbrižne pjesme. Zašto nam se ne pridružiš i pripremiš se za zimu? Upitao je jedan od mrava dok je prolazio pored njega. Zima je još daleko, Nasmijao se cvrčak. ima dovoljno vremena za rad. Za sada ću uživati u suncu i svirati. Mravi su odmahivali glavama, ali nastavili su svoj posao, ignorirajući cvrčkove bezbrižne melodije. Kako su mjeseci prolazili i topli dani nestajali, zima se počela približavati. Jednog sunčanog dana, kasne jeseni, dok su mravi sušili prikupljeno zrnje na suncu, pojavio se cvrčak. Njegovo nekada veselo držanje sada je zamijenila očaj i ponizno je prišao mravima, držeći svoju gitaru pod rukom. Molim vas, Preklinjao je. možete li mi dati samo zalogaj hrane? Umirem od gladi. Mravi su zastali s poslom i iznenađeno ga pogledali. Što? Uzviknuli su. Zar nisi ništa spremio za zimu? Što si radio cijelo ljeto? Cvrčak je pognuo glavu od srama, Nisam imao vremena spremat hranu. priznao je. Bio sam previše zauzet sviranjem i zabavom i prije nego što sam shvatio, ljeto je završilo. Mravi su odmahivali glavama s neodobrenjem i slegnuli ramenima. Svirao si, kažeš? Podsmijehnuli su se. U redu onda, sada pleši. Okrenuvši leđa cvrčku, vratili su se svom poslu, ostavljajući ga da se suoči s oštrom stvarnošću zime. Ali dok je cvrčak odlazio sagnute glave,
Mravi su se zaustavili i pogledali jedan drugoga. Njihova su se srca smekšala dok su razmišljali o njegovoj nevolji. Možda bismo mu trebali pokazati malo dobrote. Rekao je jedan mrav. Naučio je svoju lekciju. Mravi su pozvali Cvrčka natrag i podijelili s njim dio svoje hrane. Neizmjerno zahvalan, Cvrčak je obećao. Nikad više neću uzalud trošiti ljeto. Sljedeće godine radit ću jednako marljivo kao i vi kako bih se pripremio za zimu. S tim riječima Cvrčak se pridružio mravima i počeo im pomagati u posljednjim zadacima sezone, znajući da su njegovi dani bezbrižnog ljenčarenja iza njega. Pouka priče je: postoji vrijeme za rad i vrijeme za igru. A pokazivanje dobrote, čak i prema onima koji su pogriješili, može ih inspirirati na promjene nabolje. Ova priča nas uči važnosti ravnoteže u životu. Postoji vrijeme za rad i vrijeme za uživanje u životnim zadovoljstvima. Dok nas mravi podsjećaju da su priprema i marljivost ključni za suočavanje s budućnošću, Cvrčkov preobražaj pokazuje da pogreške mogu biti vrijedne lekcije ako ih prihvatimo s poniznošću i spremnošću na promjene. Osim toga, odluka mrava da pokažu dobrotu ilustrira kako suosjećanje može imati dubok utjecaj, potičući rast i stvarajući osjećaj zajedništva. Mačak, pijetao i mladi miš. Vrlo mladi miš koji nikada prije nije vidio svijet, umalo je doživio katastrofu već prvim izlaskom iz svog skrovišta. Ovo je priča koju je ispričao svojoj majci o svojoj avanturi. Šetao sam mirno i bezbrižno, a kad sam skrenuo iza ugla u sljedeće dvorište, ugledao sam dva neobična stvorenja. Jedno je imalo vrlo ljubazan i blag izraz, ali drugo je bilo najstrašnija zvijer koju možeš zamisliti. Trebala si ga vidjeti. Na vrhu glave i ispred vrata visjeli su mu komadi sirovog crvenog mesa. Nemirno je hodao, grebući tlo svojim nožicama i bijesno mašući rukama uz bokove. Čim me ugledao, otvorio je svoju šiljastu gubicu kao da će me progutati, a onda ispustio tako prodoran urlik da sam se skoro onesvijestio od straha. Možete li pogoditi koga je naš mladi miš pokušavao opisati svojoj majci? To nije bio nitko drugi nego dvorišni pijetao, prvi kojeg je mali miš ikada vidio. Da nije bilo tog strašnog čudovišta, nastavio je miš, upoznao bih se s onim drugim stvorenjem koje je izgledalo tako lijepo i nježno. Imao je gustu, baršunastu dlaku, blago lice i vrlo skroman izraz, iako su mu oči sjajile. Dok me gledao, elegantno je mahao svojim dugim repom i čak mi se osmijehnuo. Siguran sam da je upravo htio progovoriti sa mnom, kad ono čudovište o kojem sam ti pričao ispusti strašan vrisak i ja pobjegoh glavom bez obzira. Sine moj, rekla mu je majka mišica, to nježno stvorenje koje si vidio bio je nitko drugi nego mačak. Ispod svoje blage vanjštine on je naš smrtni neprijatelj. Onaj drugi kojeg si se toliko bojao samo je ptica koja ti ne bi naudila ni najmanje. A mačak, on nas jede. Zato budi zahvalan što si pobjegao s glave na ramenu i zapamti ovo, dijete moje. Nikada ne sudi ljude samo prema njihovom izgledu. Pouka priče je: ne sudi samo po vanjskom izgledu. Ova basna donosi važnu lekciju o percepciji i prijevari. Mladi miš napravio je gotovo kobnu pogrešku pretpostavljajući da se dobrota može procijeniti samo prema vanjskom izgledu. Često se prava opasnost skriva iza šarma, dok bezopasne stvari mogu izgledati zastrašujuće na prvi pogled. Priča nas podsjeća da gledamo dublje od površine i ne dopustimo da nas vanjski dojam zavede. Mudrost dolazi iz pažljivog promatranja i razumijevanja pravih namjera, umjesto da budemo obmanuti onime što se na prvi pogled čini ugodnim ili prijetećim. Pijetao i lisica. Jednom davno, jednog predivnog sunčanog dana, mudri stari pijetao popeo se na drvo kako bi se odmorio. Prije nego što se smjestio, 3 put je zamahao krilima i glasno, ponosno zakukurikao. Upravo kad je namjeravao zavući glavu pod krilo, primijetio je crveni odsjaj ispod sebe i ugledao dugačak,
šiljasti nos. Bila je to lisica. Jesi li čuo čudesne vijesti? Uzviknula je lisica, glasom prepunim uzbuđenja. Kakve vijesti? Upita Pijetao mirno, iako nije mogao izbjeći da osjeti malu dozu opreza prema lukavoj lisici. Pa, tvoja obitelj, moja i sve ostale životinje odlučile su ostaviti razlike po strani i zauvijek živjeti zajedno u miru i prijateljstvu, rekla je lisica s velikim oduševljenjem. Zar to nije divno? Jedva čekam proslaviti s tobom. Siđi dolje, dragi prijatelju, da zajedno uživamo u ovom radosnom trenutku. Kako sjajno, odgovori Pijetao, pretvarajući se da je oduševljen. Zaista sam presretan čuti tako divne vijesti. Ipak, dok je govorio, Pijetao se uspravio na prstima i ispružio vrat kao da gleda u daljinu. Što vidiš? Upita lisica, a na licu joj se pojavi sjena zabrinutosti. Pa, reče Pijetao, čini mi se da 2 psa dolaze ovamo. Možda su i oni čuli dobre vijesti i dolaze nam se pridružiti u slavlju. Prije nego što je Pijetao mogao reći još jednu riječ, lisica se okrenula i pobjegla glavom bez obzira. Čekaj, povika Pijetao za njom. Zašto bježiš? Zar psi nisu sada tvoji prijatelji? Jesu, odgovori lisica preko ramena. Ali možda još nisu čuli vijesti. Osim toga, upravo sam se sjetila hitne stvari koju moram obaviti. S osmijehom punim razumijevanja, Pijetao je ugnjezdio glavu u perje i zaspao. Još jednom uspio je nadmudriti lukavog protivnika. Pouka priče je, lukavac se lako nadmudri. Ova basna nas uči da su domišljatost i brzo razmišljanje moćni alati za nadmudrivanje nepoštenih pojedinaca. Pijetao je, ostajući smiren i prepoznajući lisicine prave namjere, uspio preokrenuti situaciju i razotkriti njezinu neiskrenost. Također nas podsjeća da budemo oprezni kada se suočimo s laskanjem ili obećanjima koja izgledaju predobro da bi bila istinita, jer često mogu biti osmišljena kako bi nas zavarala. Vuk i ždral. Pohlepni vuk je halapljivo jeo kad mu se oštra kost zaglavila u grlu. Koliko god se trudio, nije je mogao ni progutati ni iskašljati. Nesposoban jesti i postajući sve očajniji, vuk je shvatio da mu treba pomoć. Ugledavši ždrala u blizini, požurio je k njemu, uvjeren da će mu njegov dugi vrat i tanak kljun omogućiti da dosegne duboko u grlo i izvadi neugodnu kost. Pomozi mi, rekao je vuk. Ako mi izvučeš ovu kost, bogato ću te nagraditi. Ždral je oklijevao, promatrajući vuka s oprezom. Znao je koliko je opasno staviti glavu u usta grabežljivca, ali obećanje velikodušne nagrade bilo je primamljivo. Nadvladao je svoj strah, pažljivo ispružio kljun u vukovo grlo i, uz veliki trud, izvukao kost. Olakšano vuk je duboko udahnuo i okrenuo se da ode. Čekaj, uzviknuo je ždral zabrinuto. A što je s mojom nagradom? Vuk se naglo okrenuo i iskesio zube. Nagrada? Zarežao je. Trebao bi biti zahvalan što sam ti dopustio da izvučeš glavu iz mojih usta, a da je nisam odgrizao. S tim riječima odšetao je, ostavljajući ždrala u nevjerici. Pouka priče je, ne očekuj nagradu za služenje zlima. Ova basna donosi vrijednu pouku o pogrešnom povjerenju. Ždral, vođen pohlepom, zanemario je vlastiti instinkt i pomogao vuku, očekujući zahvalnost. Umjesto toga, naučio je da zli misle samo na sebe i bez oklijevanja iskorištavaju druge. Ova priča nas podsjeća da budemo oprezni s onima loših namjera i da shvatimo kako pomaganje nezahvalnima često donosi kajanje umjesto nagrade. Lav i komarac. Jednog toplog poslijepodneva moćni lav ležao je drijemajući na ulazu u svoju pećinu, uživajući u miru prostrane savane. Dok je spavao, sićušni komarac sletio je pokraj njega, a njegovo visoko zujanje narušilo je tišinu zraka. Uznemiren, lav se promeškoljio i zarežao. Odlazi odavde, pokvareni stvore. Zamahnuo je šapom kako bi otjerao komarca, ali mali napasnik nije se dao smesti. Misliš da te se bojim samo zato što te zovu kraljem?
podrugljivo je upitao komarac. Bez oklijevanja, brzo je zaronio naprijed i oštro ubo lava ravno u nos. Razbježnjen, lav je počeo mahnito udarati svojim snažnim šapama, ali uspio je samo ogrebati samog sebe. Iznova i iznova, komarac je napadao, bodući ga gdje god je htio. Lav je riknuo od bijesa, ali koliko god se borio, nije uspio pobijediti sićušnog protivnika. Na kraju, iscrpljen, prekriven ogrebotinama i ponižen, veliki lav je napokon odustao. U redu, pobjedio si, Priznao je. Pobjednički komarac se podsmijehnuo. I ti sebe nazivaš kraljem. Sada ću otići i reći svim drugim životinjama da se mogu smijati tvojoj nemoći i prestati se bojati tvog rika. S tim riječima komarac je odletio, željan da proširi vijest o svojoj pobjedi. No prije nego što je stigao do ostalih životinja, neoprezno je uletio ravno u paukovu mrežu. Uhvaćen i bespomoćan, uzalud se borio, samo da bi na kraju postao plijen malog pauka. Pouka priče je, najmanji neprijatelj često može biti najopasniji. Ponos zbog uspjeha ne smije nas učiniti neopreznima. Ova basna donosi dvije vrijedne lekcije. Prvo, nikada ne treba podcjenjivati protivnika. Bez obzira koliko malen ili beznačajan djelovao, ponekad upravo najmanji neprijatelji mogu izazvati najveće nevolje. Drugo, ponos nakon pobjede može dovesti do nepažnje. Komarac je porazio moćnog lava, ali ga je njegova vlastita arogancija zaslijepila za opasnost, što ga je na kraju i uništilo. Prava mudrost leži u poniznosti i oprezu, čak i u trenucima trijumfa. Gradski miš i seoski miš. Jednog dana, gradski miš posjetio je svog rođaka, seoskog miša, koji je živio mirnim i skromnim životom. Za ručak, seoski miš ponudio je ono što je imao. Zrna pšenice, nekoliko korijenčića i šaku žirova, uz hladnu vodu iz obližnjeg potoka. Gradski miš kušao je pomalo od svega, žvačući polako i pristojno, iako se po njegovom namrštenom nosu moglo vidjeti da nije impresioniran. Nakon obroka sjeli su pod živicu i razgovarali. Točnije, gradski miš je oduševljeno pričao o svom životu u gradu. O velikim gozbama, svjetlucavim svjetlima, baršunastim foteljama i bogatim mirisima gurmanske hrane. Seoski miš slušao je, razrogačenih očiju, zamišljajući svijet posve drugačiji od svog. Te noći sklupčali su se u gnijezdu ispod korijena starog stabla. Bilo je tiho, mirno i spokojno. Dok je seoski miš spokojno spavao, gradski miš nije mogao zaspati, misleći na svoj elegantni gradski život. Sljedećeg jutra, dok je rosa još sjajila na travi, gradski miš pozvao je svog rođaka da ga posjeti u gradu. Seoski miš, znatiželjan i uzbuđen, pristao je. Kad su stigli u veliku kuću u kojoj je živio gradski miš, seoski miš bio je zadivljen. Blagovaonica je bila prepuna ostataka od velike gozbe, sirevi, kolači, voće i razne slastice. Dok su se šuljali prema stolu, seoski miš posegnuo je za mrvicom torte. Ali tada je hodnikom odjeknulo glasno mjau. Mačja šapa zabila se ispod vrata. U trenu oba miša su pobjegla u pukotinu u zidu, drhteći. Dugo su ostali u tišini, jedva se usuđujući disati. Kad je napokon sve utihnulo, polako su izašli van, samo da bi opet poskočili kad su se vrata naglo otvorila i poslužitelji ušli kako bi počistili stol. Iza njih je ušao kućni pas, njušeći i lajući. Seoski miš je vidio dovoljno. Uzeo je svoj zavežljaj, skinuo šešir i rekao: možda ti imaš finu hranu i raskoš, rođače, ali ja više volim svoje skromne obroke i miran život na polju. Tamo barem mogu jesti sigurno i spavati bez straha. Pouka priče glasi: jednostavan život u miru bolji je od bogatog života u strahu. Ova klasična basna mudro nas podsjeća da život u luksuzu ne vrijedi mnogo ako je ispunjen opasnostima i tjeskobom. Gradski miš možda ima pristup elegantnoj hrani i raskošnom okruženju, ali živi u stalnom strahu,
uvijek na oprezu zbog mačaka, slugu ili pasa. Seoski miš s druge strane vodi jednostavan, tih život. Njegovi obroci možda nisu raskošni, ali uživa u njima u miru. Dani mu nisu ispunjeni strahom, a noći su mu mirne i spokojne. Priča nas uči da su duševni mir i sigurnost vredniji od bogatstva i udobnosti, ako te udobnosti dolaze uz cijenu sreće i sigurnosti. Ponekad je manje, zaista više. Lisica i Roda. Jednom davno, lukava lisica smislila je plan kako bi se zabavila na račun Rode, često se rugajući njezinom neobičnom izgledu. Trebaš doći i večerati sa mnom danas, rekla je lisica s lukavim osmijehom, potiho se smijući trikovima koje je namjeravala izvesti. Roda, oduševljena pozivom, radosno je prihvatila i stigla na vrijeme s velikim apetitom. Za večeru, lisica je poslužila juhu, ali ju je stavila u vrlo plitki tanjur. Dok je lisica lako lizala juhu, Roda nije mogla učiniti ništa više od vlaženja vrha svog dugog kljuna. Da stvar bude gora, lisica je pretjerano uživala u jelu, uživajući u svakom gutljaju s naglašenim zadovoljstvom. Iako nezadovoljna trikovima, Roda je ostala mirna i staložena, znajući da ljutnja neće donijeti ništa dobro. Umjesto toga, odlučila je lisici pružiti lekciju. Nedugo nakon toga, Roda je pozvala lisicu da večera s njom. Zaintrigirana izgledom besplatnog obroka, lisica je rado prihvatila. Na dogovoreni dan, lisica je stigla u Rodinu kuću, znatiželjna što ju čeka. Roda je poslužila ukusnu riblju večeru, ali u visokoj posudi s uskim grlom. Roda je svojim dugim kljunom lako dohvatila hranu, dok je lisica mogla samo pomirisati aromu i lizati vanjsku stranu posude. Dok je frustrirana lisica gubila strpljenje, Roda je mirno primijetila: nemoj se igrati trikova na svojim susjedima, ako ne možeš podnijeti isto postupanje prema sebi. Lisicin trik, rođen iz nepromišljenosti, doveo je do njezine vlastite neugode kada joj je Roda uzvratila istom mjerom. Rodin smireni domišljat odgovor podučava da su pravednost i suosjećanje ključni u našim postupcima, a nepromišljeno ponašanje često donosi posljedice. Umjesto da pribjegne ljutnji, Roda je upotrijebila domišljatost kako bi prenijela lekciju, pokazujući da strpljenje i mudrost često postižu više od osvete. Prije nego što djelujemo, uvijek bismo trebali razmisliti: želimo li da nama bude učinjeno isto? Vuk i kućni pas. Jednom je gladni vuk lutao rubom sela, ali nije mogao pronaći mnogo hrane, jer su budni seoski psi uvijek bili na straži. Bio je mršav, samo kost i koža, a njegovo jadno stanje duboko ga je rastužilo. Jednog sunčanog poslijepodneva vuk je naišao na debelog kućnog psa koji se previše udaljio od svog doma. Iako je vuk želio pojesti psa, oklijevao je osjećajući njegovu snagu. Umjesto toga, prišao mu je s laskavim riječima, diveći se njegovom snažnom izgledu. Možeš i ti živjeti tako dobro kao ja, rekao je pas s prijateljskim osmijehom. Ostavi šumu gdje je život stalna borba. Slijedi moj primjer i uspjećeš. Zainteresiran vuk je upitao: što moram raditi? Vrlo malo, odgovorio je kućni pas. Tjeraj strance, laji na prosjake i budi odan ukućanima. Zauzvrat, uživat ćeš u obilju, pilećim kostima, sočnom mesu, slasticama, pa čak i ljubaznim riječima i naklonosti. Vuk je bio očaran tom idejom, a oči su mu se ispunile nadom. No dok je prilazio bliže, primijetio je sjajnu kožnu ogrlicu pričvršćenu na pasov vrat. Znatiželjno je upitao: što ti je to na vratu? Ovo? Pas je zamahnuo repom i slegnuo ramenima. To je samo moja ogrlica. Ogrlica? Upita vuk, znatiželjan. Čemu služi? Ništa posebno, odgovori pas s trunkom oklijevanja u glasu. Koristi se da me vežu tijekom dana kako ne bih odlutao predaleko. Vežu te? Uzviknu vuk, ustuknuvši. Zar nisi slobodan lutati? Pa, ne uvijek. Ali to je mala cijena za svu hranu i udobnost koju dobivam, objasni pas. Vuk odmahnu glavom u nevjerici.
Nikakve gozbe ili luksuz nisu vrijedni gubitka moje slobode. Radije bih bio gladan i slobodan nego živio život vezano grlicom. Bez jedne riječi više, vuk se okrene i potrči natrag u šumu, birajući slobodu umjesto udobnosti. Pouka priče je: nema ničega vrijednijeg od slobode. Ova basna nas uči da je sloboda jedno od najdragocjenijih životnih blaga, često zanemareno dok se ne izgubi. Vuk je shvatio da pasova obilna hrana i naklonost dolaze s cijenom, ogrlicom koja ograničava njegovu slobodu. Priča nas podsjeća da pažljivo razmotrimo pravu cijenu pogodnosti ili sigurnosti naspram neprocjenjive vrijednosti samostalnosti. Prava sreća ne leži u materijalnim nagradama, već u mogućnosti da živimo slobodno, nevezani ograničenjima koja sputavaju naš duh. Divlja svinja i lisica. U srcu šume divlja svinja marljivo je oštrila svoje impresivne kljove o čvrsto deblo drveta. Promatrajući njezin zadatak, lisica prišla je s radoznalošću koja joj je sjajila u očima. Zašto oštriš svoje kljove, prijatelju? Upitala je lisica. Sigurno u blizini nema lovaca, niti nas ikakva opasnost ugrožava u ovoj mirnoj šumi. Doista govoriš istinu, odgovori svinja, nakratko prekidajući svoj posao kako bi se obratila lisici. Ali ne oštrim svoje kljove zbog sadašnjeg trenutka, već zbog nepredvidivih opasnosti koje bi se mogle pojaviti u budućnosti. Lisica se nasmijala i odmahnula glavom. Previše brineš, rekla je sa svojim lukavim osmijehom. Život je bolje provesti uživajući u miru, a ne brinući o problemima koji se možda nikada neće dogoditi. S tim riječima lisica je odšetala, osjećajući se ponosno zbog svog bezbrižnog stava. Kasnije toga dana, lutajući šumom u potrazi za nepodopštinama, lisica je naišla na zamku lovca, koja joj se bolno zategnula oko vrata. Cvilela je i borila se, ali što se više micala, zamka se sve više stezala. Panika ju je obuzela dok je shvatila da nema plan, nema alate i nema nade za bijeg. Čuvši lisicine krikove, svinja je požurila na mjesto događaja. Svojim oštrim, dobro naoštrenim kljovama, svinja je brzo prerezala uže, oslobađajući lisicu. Drhteći od olakšanja, lisica je podigla pogled prema svinji. Hvala ti, promucala je. Mislila sam da mi nema spasa. Svinja se blago nasmiješila. Vidiš, prijateljice, zato oštrim svoje kljove čak i u vrijeme mira. Kad opasnost stigne, prekasno je za pripremu. Lisica je kimnula glavom, ponizna zbog tog iskustva. Tog je dana naučila vrijednu lekciju. Pouka priče je: biti pripremljen za opasnost najbolji je način da osiguraš mir. Priča nas uči važnosti spremnosti za izazove i opasnosti, čak i kad se čine dalekima. Pripremajući se unaprijed, možemo se suočiti s nepredvidivim problemima s povjerenjem i sposobnošću, štiteći sebe i pomažući drugima kada za to dođe vrijeme. Žabe i vol. Jednog dana, vol je teškim korakom sišao do mirnog, tršćem obraslog jezerca kako bi se napio vode. Uz glasan pljusak zakoračio je u vodu, stvarajući valove po površini. Dok se kretao po pličaku, skoro je zgazio jednu mladu žabu, koja je jedva uspjela pobjeći smrti. Prestrašena, žaba je izletjela iz mulja i otrčala kući kako bi ispričala majci što se dogodilo. Mama, dahćući je rekla, ogromno stvorenje s golemim nogama došlo je u jezero i skoro me zgnječilo. Ogromno kažeš? Upitala je majka žaba, sumnjičavo sužavajući oči. Malo se nadula. Je li bio velik kao ja sad? O, mnogo veći, uzviknula je mala žaba, širom otvorenih očiju. Majka se još malo više nadula. A sad, veći i od ovoga? Mnogo, mnogo veći, ponovila je mlada žaba. Majka žaba se ponovno nadula. Sigurno nije veći od ovoga, rekla je napeto, napinjući se. Ali koliko god se napuhivala, mala žaba i dalje je odmahivala glavom. Odlučna da dokaže kako može biti velika kao taj golemi stvor, majka žaba duboko je udahnula i napuhala se do nevjerojatne veličine. A onda se iznenada ispuhala poput balona.
Zavrtila se u zraku uz glasan šuštavi zvuk i nestala u trsci, ostavivši svoje mladunce u zapanjenoj tišini. Pouka priče je: ne pokušavaj ono što je nemoguće. Ova basna nježno nas upozorava na opasnosti ponosa, zavisti i pokušaja da budemo nešto što nismo. Majka žaba, vođena potrebom da se uspoređuje s nečim daleko izvan svojih mogućnosti, na kraju se osramotila, iako dijete nije imalo lošu namjeru. U životu se lako uhvatimo u zamku uspoređivanja s drugima ili težnje da budemo ono što nismo, ali pretvaranje ili forsiranje izvan vlastitih granica, samo kako bismo impresionirali ili nadmetali se, može imati neugodne posljedice. Važno je prepoznati vlastite snage i ograničenja, umjesto da jurimo za iluzijama. Priča nas također podsjeća da slušamo druge i prihvatimo istinu, čak i kad ona izaziva naš ego. Pokušaj da nešto dokažemo samo iz ponosa može nas ostaviti ispuhanima, u više značenja te riječi. Pas, Pijetao i lisica. Pas i Pijetao, najbolji prijatelji, postali su znatiželjni o svijetu izvan seoskog dvorišta. Jednog jutra odlučili su krenuti zajedno na pustolovinu prateći vijugavu stazu koja je vodila u šumu. Dobrog raspoloženja i s repom koji maše ili napuhanim perjem, dva suputnika putovala su sretno, bez ikakvih problema putem. Kako se večer približavala, počeli su tražiti sigurno mjesto za spavanje. Pijetao je ugledao šuplje stablo u blizini i predložio plan. Ja ću prespavati gore na grani, rekao je, a ti se sklupčaj dolje u šupljem deblu. Pas se složio i oboje su se udobno smjestili za noć. U zoru Pijetao se probudio s prvim zrakama svjetla. Zaboravivši da je duboko u šumi, a ne na farmi, napravio je ono što uvijek radi, uspravio se, zamahao krilima i glasno zakukurikao u znak pozdrava novom danu. Nažalost, njegov snažan kukurik odjeknuo je tihom šumom i dopro do ušiju obližnje lisice, koja je odmah pomislila na svježi, pernati doručak. Požurila je do stabla i slatkim glasom povikala: dobrodošao, plemeniti gospodine, u našu šumu. Kakva je radost vidjeti tako krasno stvorenje. Nadam se da ćemo postati najbolji prijatelji. Pijetao, mudar i oprezan, brzo je uočio lisicine gladne oči i lažan osmijeh. Kako laskavo, odgovorio je s lukavim osmijehom. Kad ste već tako ljubazni, zašto ne dođete do vrata moje kuće, dolje kod podnožja stabla? Moj portir će vas rado pustiti unutra. Lisica, oduševljena mogućnošću lake plijeni, požurila je oko stabla do njegova podnožja, samo da bi se našla licem u lice s psom, koji je iznenada iskočio uz strašan lavež. Iznenađena i prestravljena, lisica je vrisnula i pobjegla glavom bez obzira, jureći natrag u šumu koliko su je noge nosile. Njezin je plan propao, a jedva je izvukla živu glavu. Pouka priče je: tko pokušava prevariti druge, često bude prevaren na isti način. Ova basna daje mudro upozorenje da oni koji se oslanjaju na prijevaru često budu uhvaćeni u vlastitu zamku. Lisica je došla s laskavim riječima i pokušala zavesti Pijetla da spusti oprez. No Pijetao nije bio tako lako zavaran i upravo je njezinu taktiku okrenuo protiv nje. Priča nas uči da prijevara možda djeluje u trenutku, ali često vodi do nepredviđenih posljedica. Manipulacija može uspjeti jednom ili dva put, ali istina i mudrost na kraju uvijek izađu na vidjelo i oni koji postavljaju zamke drugima sami u njih padnu. Također ističe vrijednost lukavosti i timskog rada. Pijetao nije samo nadmudrio lisicu, oslonio se na odanost i pripravnost svog prijatelja psa da preokrene situaciju. Zajedno su pokazali da inteligencija i povjerenje mogu pobijediti i najlukavije planove. Lisica i grožđe. Jednog toplog poslijepodneva gladna lisica lutala je kroz bujni vinograd, oštrim pogledom tražeći nešto ukusno za pojesti. Odjednom je ugledala prekrasan grozd zrelog grožđa kako visi s visoke loze. Grožđe je bilo sočno i svjetlucalo na suncu, a sam pogled na njega natjerao je lisici sline na usta. Željna da okusi slatke plodove, lisica je skočila prema visećem grozdu. Ne,
Grožđe je bilo previsoko, jedva se odlijepila od tla. Odlučna u svom naumu, povukla se nekoliko koraka unatrag, zaletjela se i ponovno skočila. Ali opet nije uspjela dosegnuti plod. Ne odustajući, pokušavala je iznova i iznova, svaki put ulažući svu svoju snagu u skokove. No bez obzira koliko se trudila, grožđe je i dalje ostajalo izvan njezina dosega. Iscrpljena i frustrirana, lisica je napokon sjela i ljutito pogledala primamljive plodove. Kakva sam budala bila, promrmljala je s podsmjehom. Zašto bih trošila svoju energiju na kiselo grožđe koje ionako nije vrijedno truda? Podigla je nos u zrak, okrenula se i odšetala, pretvarajući se da ga nikada nije ni željela. Pouka priče je, mnogi se pretvaraju da preziru ono što ne mogu dosegnuti. Ova basna ističe uobičajenu ljudsku sklonost. Kada nešto ostane izvan našeg dosega, često sami sebe uvjeravamo da to nikada zapravo nismo ni željeli. Umjesto da priznamo neuspjeh ili razočaranje, umanjujemo vrijednost onoga što nismo mogli postići. Prava mudrost leži u prepoznavanju vlastitih granica, učenju iz neuspjeha i usmjeravanju napora prema ciljevima koji su dostižni, umjesto da ih odbacujemo iz ponosa ili frustracije. Stari lav i lisica. U sumraku svojih godina, stari lav postao je preslab za lov na hranu kao nekad. Odlučan preživjeti, smislio je lukav plan, povukao se u pećinu, legao i pretvarao se da je bolestan. Kad bi mu se druge životinje približile kako bi provjerile njegovo stanje, lav bi iskoristio priliku da ih zaskoči i utaži svoju glad. Mnoge nesuđene životinje postale su žrtve lavove prijevare. Međutim, jednog dana, mudra i oprezna lisica sumnjičavo je prišla pećini. Umjesto da uđe, lisica je s sigurne udaljenosti pozvala lava, pokazujući ljubaznu zabrinutost za njegovo zdravlje. Kako se osjećaš? Upitala je lisica oprezno. Lav i dalje ustrajan u svojoj obmani, odgovorio je slabim glasom. Vrlo sam bolestan, ali zašto oklijevaš? Uđi i uvjeri se sama. Lisica, međutim, ostala je vani, pažljivo promatrajući okolinu. Nakon trenutka odgovorila je. Ušla bih, ali primijetila sam nešto neobično. Svi tragovi vode prema pećini, a nijedan ne vodi van. Ovim pronicljivim opažanjem, lisica je razotkrila lavovu prijevaru i spasila se od strašne sudbine. Pouka priče je: uči iz nesreća drugih i ostani oprezan prema prijevarama. Ova basna nas poučava važnosti opreza, promatranja i učenja iz tuđih iskustava. Lisicino opažanje i kritičko razmišljanje omogućili su joj da razotkrije lavovu obmanu i izbjegne opasnost. Budući da ostajemo budni i preispitujemo ono što vidimo, možemo se zaštititi od štete i donositi mudrije odluke u neizvjesnim situacijama. Vuk u ovčjoj koži. Jednom davno, vuk je imao velikih problema s pronalaskom hrane. Pastiri su neprestano pazili na stado, a njihova budna oka činila su gotovo nemogućim da ulovi i jednu ovcu. Jedne večeri, vuk je naišao na ovčju kožu koju je netko odbacio i zaboravio. Odjednom mu je sinula lukava ideja. Sljedećeg dana, noseći kožu poput maske, vuk je mirno zakoračio u pašnjak među ništa nesumnjive ovce. Savršeno se uklopio i prevario cijelo stado. Nedugo zatim, jedno janje počelo ga je slijediti, misleći da je jedna od njegovih. Vuk se nasmiješio u sebi, odveo nevino janje sa strane i brzo ga pretvorio u svoj obrok. Te noći, sit i zadovoljan, vuk se vratio u tor zajedno s ostatkom stada, još uvijek noseći svoju masku. Ali, kako to često biva, sudbina je imala druge planove. Te večeri pastir je odlučio da želi varivo od janjetine za večeru. Ušao je u tor s nožem u ruci, pružio ruku i bez oklijevanja zgrabio prvu ovcu na koju je naišao. Bio je to vuk i prije nego što je stigao reagirati, pastir mu je oduzeo život, nikada ne shvativši istinu. Pouka priče je: zlo se često obije o glavu onome tko ga širi. Ova basna nosi snažnu poruku o opasnostima prijevare. Vuk je mislio da će dobiti što želi, pretvarajući se da je nešto što nije.
Njegova maska prevarila je stado i donijela mu brzu nagradu, ali ga je na kraju njegova vlastita obmana stajala života. Prijevara može donijeti kratkoročan uspjeh, ali često ima dugoročne posljedice. Kad netko odluči lagati ili manipulirati drugima radi osobne koristi, riskira da padne u vlastitu zamku. Ova priča nas podsjeća da su iskrenost i poštenje ne samo vrline, već i zaštita. Pretvarati se da si nešto što nisi može kratkoročno prevariti druge, ali istina na kraju uvijek izađe na vidjelo, ponekad na bolan način. Magarac u lavljoj koži. Jednog dana magarac je lutao šumom i naišao na lavlju kožu koju je tamo ostavio lovac. Znatiželjan i nestašan, magarac je navukao kožu na sebe i s oduševljenjem se pogledao u obližnjem mirnom jezercu. Izgledam baš kao pravi lav, pomislio je ponosno. Nadahnut svojim novim izgledom, magarac se ščučurio u grmlje pokraj staze i čekao. Kad bi naišla neka životinja, iskočio bi uz dramatičan rikač, ili barem ono što je on mislio da je rika. Sam prizor onoga što je izgledalo kao lav bio je dovoljan da natjera svaku životinju u bijeg od straha. Oduševljen reakcijama, magarac se osjećao moćno, kao pravi kralj životinja. Bio je toliko ushićen strahom koji je izazivao da više nije mogao zadržati uzbuđenje. Potpuno zaboravivši tko je zapravo, ispustio je glasan, promukao rev. U tom trenutku, lisac koji je bježao zajedno s ostalima, zastao je u koraku. Okrenuo se, nagnuo glavu u stranu i polako krenuo natrag prema izvoru zvuka. Ah, rekao je lisac s podrugljivim smiješkom, da si samo šutio možda bi i mene prevario, ali tvoj glas je otkrio tko si zapravo. Posramljen i ponižen, magarac je pognuo glavu i šutke se udaljio, više se ne osjećajući tako moćno. Pouka priče, budala može zavarati izgledom i odjećom, ali njegove riječi ubrzo otkrivaju tko je on zapravo. Ova basna prenosi bezvremensku pouku o tome kako je izgled varljiv. Iako je magarac uspio prevariti druge svojim izgledom, istina je izašla na vidjelo čim je progovorio. Priča nas podsjeća da vanjština može zavarati, ali riječi i djela uvijek će otkriti pravu narav osobe. Pretvarati se da si nešto što nisi može trajati neko vrijeme, ali na kraju ponašanje govori sve. Basna također naglašava važnost poniznosti i samosvijesti. Traženje pažnje ili moći kroz prijevaru često završava posramljenošću. Pravo poštovanje ne stječe se maskom ili pretvaranjem, već iskrenošću, mudrošću i poštenjem. Lisica bez repa. Jedna lisica, uhvaćena u okrutnu zamku, očajnički se borila da pobjegne. Nakon mnogo bolnih pokušaja, napokon se oslobodila, ali po strašnu cijenu. Njezin predivni pahuljasti rep bio je otrgnut. Dugo se skrivala od drugih lisica, znajući da bi je ismijavale, zadirkivale i rugale joj se iza leđa. No, život u samoći bio je težak, pa je napokon smislila plan koji bi joj mogao pomoći. Pozvala je sve lisice na sastanak, tvrdeći da ima nešto od velike važnosti za podijeliti s njima. Kad su se sve okupile, lisica bez repa ustala je i održala dugi govor o opasnostima koje donosi rep. Ispričala je kako su mnoge lisice nastradale upravo zbog svojih repova. Jedna je zapela u grmlju, dok su je psi lovili, dok druga nije uspjela pobjeći, jer ju je težina repa usporavala. S obzirom na sve te opasnosti i beskorisnost repa, mudro bi bilo, zaključila je, da svi odrežu svoje repove ako žele sačuvati život i sigurnost. Kad je završila s govorom, naprijed je zakoračila stara, mudra lisica i nasmiješila se. Draga prijateljice, rekla je smireno, prije nego što razmotrimo tvoj savjet, bi li se mogla okrenuti na trenutak? Kad se lisica bez repa okrenula, sve ostale lisice ugledale su njezinu nesreću i odmah shvatile pravi razlog njezina govora. Ogorčene što ih je pokušala prevariti, val nelagode odjeknuo je među okupljenima. Bilo je jasno da je lisica bez repa samo željela da i drugi podijele njezinu nesreću, umjesto da se sama nosi s njom. Posramljena i poražena, lisica je pognute glave odšetala
znajući da više ne može sakriti istinu. Pouka priče je: ne slušaj savjete onih koji žele da i ti dijeliš njihovu nesreću. Ova basna upozorava nas na one koji pokušavaju povući druge na svoju razinu, umjesto da sami teže poboljšanju. Lisica, posramljena svojim gubitkom, pokušala je uvjeriti druge da odrežu svoje repove, kako bi i oni bili jednako nesretni. U životu će uvijek biti ljudi koji obeshrabruju druge, ne zato što im žele dobro, već zato što žele da se i drugi osjećaju loše kao oni. Prava mudrost leži u prepoznavanju kada je savjet vođen sebičnim interesom, a kada iskrenom brigom. Umjesto da slijedimo one koji nas žele umanjiti, trebamo se okružiti ljudima koji nas potiču na rast i uspjeh. Guska i zlatno jaje. Jednom davno živio je seljak koji je imao najneobičniju gusku. Svakog jutra, bez iznimke, kad bi posjetio njezino gnijezdo, pronašao bi jedno jaje, od čistog zlata, sjajno i blistavo. Isprva nije mogao vjerovati svojoj sreći. Nosio je jaja na tržnicu i ubrzo zarađivao više novca nego što je ikada zamišljao. Dan za danom, zlatna jaja nastavila su se pojavljivati, a njegovo se bogatstvo iz dana u dan povećavalo. Ali s vremenom je seljaka obuzela pohlepa. Jedno zlatno jaje dnevno počelo mu je djelovati presporo. Htio je biti bogat, nevjerojatno bogat, i nije želio čekati. Jednog jutra dok je zurio u hrpu novčića koje je sakupio, sinula mu je misao: zašto da čekam jedno jaje svaki dan? Ako rasporim gusku, sigurno ću pronaći sva zlatna jaja odjednom. Ne razmišljajući dalje, uzeo je nož i učinio upravo to, ali kad je otvorio gusku, unutra nije bilo nikakvih zlatnih jaja, samo ono što bi se našlo u svakoj običnoj guski. Srce mu je potonulo. Guska koja mu je donosila bogatstvo zauvijek je nestala i više nikada neće biti zlatnih jaja. U svojoj pohlepi uništio je sam izvor svoje sreće. Pouka priče je: pohlepa može uništiti ono što nam donosi uspjeh. Ova bezvremenska basna upozorava nas na opasnosti pohlepe i nestrpljenja. Seljak je već imao nešto uistinu posebno, dar koji je donosio stalno i postojano bogatstvo. No umjesto da cijeni ono što ima i pusti da raste, dopustio je da ga obuzme želja da sve dobije odmah. U svojoj žurbi da dobije više, djelovao je bez mudrosti i izgubio sve. Priča nas podsjeća da kratkoročno razmišljanje može uništiti dugoročne nagrade. Pravo blagostanje, bilo da se radi o novcu, uspjehu ili sreći, često raste sporo. Zahtijeva strpljenje, brigu i zahvalnost. Ako forsiramo previše ili tražimo previše prerano, riskiramo da uništimo ono što nas uzdržava. Ponekad je imati dovoljno vrijednije od imati sve. Medvjed i pčele. Duboko u srcu bujne šume, gladni medvjed lutao je u potrazi za bobicama, kako bi utišao svoj gladni želudac. Na svom putu naišao je na stari šuplji panj. Slatki, primamljivi miris meda davao je naslutiti da bi unutar njega mogla biti skrivena košnica pčela sa slatkim medom. Znatiželjan i željan, medvjed je oprezno njuškao oko panja, pokušavajući potvrditi prisutnost svoje omiljene poslastice. Dok se naginjao bliže, jedna usamljena pčela koja se vraćala s polja primijetila je uljeza. Osjećajući da je njen dom ugrožen, pčela je poletjela prema medvjedu i oštro ga ubola u nos. Iznenadni ubod razbjesnio je medvjeda. Bijesan, riknuo je i zamahnuo kandžama prema panju, odlučan da ga razbije i dođe do meda. No, njegov napad imao je svoju cijenu. Košnica je eruptirala glasnim zujanjem dok je roj pčela izletio van, spreman obraniti svoj dom. Medvjed je ubrzo bio preplavljen bijesnim rojem. Njihovi ubodi bili su brzi i neumoljivi, svaki donoseći novu bol. Očajan da pobjegne, medvjed je pojurio kroz šumu u panici. Njegov kaotični bijeg završio je kada se spotaknuo i pao u obližnji ribnjak, zaronivši glavom u hladnu vodu kako bi pobjegao od razljučenih pčela. Dok je ležao u ribnjaku, tijelo prekriveno oteklinama,
Medvjed je shvatio svoju pogrešku. Da je pretrpio ubod jedne pčele i otišao dalje, mogao je izbjeći gnjev cijelog roja. Pouka priče je: mudrije je pretrpjeti jednu ozljedu u tišini, nego izazvati 1000 drugih reagirajući s bijesom. Ponekad, kad nas nešto malo uzruja, poput uboda pčele ili male greške, lako se razljutimo. No ljutnja često može problem učiniti puno većim, baš kao što je medvjed pogoršao stvari napadom na košnicu. Umjesto da uzvraćamo ili se uzrujavamo, često je pametnije povući se i ostati mirni. Da je medvjed ostao strpljiv, mogao je izbjeći mnogo boli i problema. Dječak koji je vikao vuk. Mladi pastir čuvao je ovce svog gospodara na brdašcu blizu tamne šume, nedaleko od sela. Iako je posao bio važan, dječaku su dani na pašnjaku bili dosadni i monotoni. Jedini suputnici bili su mu njegov vjerni pas i pastirska frula, koju je svirao kako bi prikratio vrijeme. Jednog dana, dok je sjedio i gledao ovce kako mirno pasu te promatrao tihu šumu, na pamet mu je pala ideja. Prisjetio se uputa svog gospodara: ako vuk ikad napadne stado, treba vikati u pomoć, a seljani će dotrčati da spase ovce. Osjećajući nestašluk i želeći razbiti monotoniju, dječak je odlučio izvesti trik na seljanima. Skočivši na noge, potrčao je prema selu, mašući rukama i vičući iz sveg glasa: vuk, vuk, vuk napada ovce. Čuvši njegove očajničke povike, seljani su ostavili svoj posao i pojurili na pašnjak s palicama i alatima kako bi otjerali vuka. Ali kad su stigli, nisu zatekli vuka, samo dječaka pastira koji se valjao od smijeha, oduševljen uspjehom svoje šale. Nemoj vikati vuk kad ga nema, ukorili su ga seljani, mršteći se dok su se vraćali svojim poslovima. Nekoliko dana kasnije, dječaku je opet postalo dosadno. Želeći ponoviti šalu, povikao je: vuk, vuk, vuk napada ovce. Još jednom seljani su dotrčali, samo da bi zatekli dječaka kako se smije na njihov račun. Otišli su ljutiti, upozorivši ga da mu više neće vjerovati, ali dječak njihove riječi nije shvatio ozbiljno. Jedne večeri, dok je sunce zalazilo iza drveća, a sjene su se protezale preko pašnjaka, pravi vuk iskočio je iz grmlja. S oštrim zubima i sjajnim očima skočio je na ovce, razbivši stado u panici. Prestravljen, dječak pastir potrčao je prema selu, vičući: vuk, vuk, molim vas, pomozite, vuk napada ovce. Ovog puta, međutim, seljani su čuli njegove povike, ali su ih ignorirali. Samo nas opet pokušava prevariti, rekli su. Nitko mu nije priskočio u pomoć, a čopor vukova odnio je nekoliko dječakovih ovaca prije nego što su nestali u šumi s plijenom. Ispunjen kajanjem i krivnjom, dječak je shvatio prekasno da su ga njegove laži skupo koštale. Pouka priče je: lažljivcima se ne vjeruje, čak ni kada govore istinu. Ova bezvremenska basna poučava nas važnosti iskrenosti i posljedica gubitka povjerenja. Dječakove ponovljene laži navele su seljane da ga ignoriraju kada mu je pomoć zaista bila potrebna. To pokazuje da je povjerenje, jednom izgubljeno, teško ponovno izgraditi i može imati ozbiljne posljedice. Priča nas također podsjeća da razmislimo o utjecaju svojih postupaka na druge, jer obmana može naštetiti ne samo nama, već i onima koji se oslanjaju na nas. U životu istina gradi vjerodostojnost, povjerenje i snažnije odnose, dok nas neiskrenost vodi u izolaciju i žaljenje. Lisica i vrana. Jednog sunčanog jutra gladna lisica lutala je šumom. Njezin oštar nos njuškao je zrak u potrazi za nečim ukusnim za pojesti. Dok je hodala, njezine bistre oči ugledale su vranu, kako sjedi visoko na grani stabla. Lisica je već vidjela mnoge vrane prije, ali ova je imala nešto posebno u kljunu, ukusan komad sira. Ah, nema potrebe tražiti dalje, pomislila je lukava lisica. Ova poslastica bit će savršena za moj doručak. S podmuklim osmijehom potrčala je do podnožja stabla i pogledala gore s divljenjem.
Dobro jutro, veličanstvena ptico, zazvala je, glasom glatkim poput meda. Vrana, svjesna lisicine reputacije, nagnula je glavu i promatrala ju sumnjičavo. No, čvrsto je držala svoj sir i ostala tiha. Ah, kakva ljepota, nastavila je lisica. Tvoje sjajno perje svjetluca poput svile, a krila su ti jednako veličanstvena kao orlova. Sigurno ptica tako veličanstvena kao ti ima i najčarobniji glas. Kad bih samo mogao čuti jednu pjesmu, odmah bih te proglasila kraljicom svih ptica. Vrana, polaskana tolikim hvalospjevima, nadimnula se od ponosa. Pomisao da ju se naziva kraljicom ptica bila je previše primamljiva da bi joj odoljela. Obuzeta taštinom, otvorila je kljun kako bi ispustila svoj najglasniji krik. I sir je pao, pravo u lisicina spremna usta. Ah, hvala ti, draga vrano, slatko je rekla lisica, oblizujući usne. Tvoj glas možda nije najslađi, ali meni je bio itekako koristan. No gdje ti je pamet? I s tim riječima lisica je odšetala, ostavljajući prevarenu vranu da razmišlja o svojoj pogrešci. Pouka priče je: čuvaj se onih koji te laskaju samo radi vlastite koristi. Ova basna donosi važnu pouku o taštini i prijevari. Laskanje je često alat koji lukavi koriste kako bi manipulirali onima koji nisu oprezni. Kad dopustimo da nas zaslijepi vlastiti ponos i potreba za divljenjem, možemo na kraju izgubiti nešto vrijedno, baš kao što je vrana izgubila svoj sir. Prava mudrost leži u prepoznavanju neiskrenih pohvala i davanju prednosti stvarnoj vrijednosti nad ispraznim riječima. Oni koji žele ugoditi samo svojim ušima mogu se naći praznih ruku ili u ovom slučaju praznog kljuna. 2 jarca. U srcu bujne šume 2 ponosna jarca približavala su se bujnoj rijeci s suprotnih strana. Voda ispod njih je hučala i sudarala se o oštre stijene, raspršujući bijelu pjenu u zrak. Jedini način prelaska rijeke bio je preko jednog srušenog stabla, čija je površina bila uska i skliska. Oba jarca, odlučna da prijeđu, zakoračila su na deblo u isto vrijeme, pažljivo balansirajući na nesigurnom mostu. Srela su se na sredini stabla, glave im se gotovo dodirujući, dok su se njihove oči srele u tvrdoglavom pogledu. Svaki jarac bio je uvjeren da on treba prvi prijeći, a nijedan nije bio voljan odstupiti. Dok je zastoj trajao, njihova tvrdoglavost samo je rasla. Počeli su gurati i udarati jedan drugoga, svaki pokušavajući prisiliti onog drugog da se povuče. Njihova kopita grebala su koru stabla, a ono je počelo opasno podrhtavati. Odjednom, oba jarca izgubila su ravnotežu. Uz iznenadni blej pali su s debla i pljusnuli u ledenu vodu ispod. Rijeka ih je odnijela nizvodno, a dok su se borili protiv snažnog toka, shvatili su svoju pogrešku. Da je barem jedan od njih odlučio popustiti, mogli su sigurno prijeći bez završetka u hladnoj, bujnoj rijeci. Pouka priče je: bolje je popustiti i pronaći kompromis, nego zbog tvrdoglavosti doživjeti nesreću. Ova basna nas uči važnosti fleksibilnosti, poniznosti i suradnje u rješavanju sukoba. Odbijanje jaraca da se prilagode dovelo je do zajedničkog neuspjeha, naglašavajući da tvrdoglavost često rezultira nepotrebnom štetom za sve uključene. Priča nas podsjeća da kompromis nije znak slabosti, već praktičan i često hrabar način za postizanje sklada u izazovnim situacijama. 3 bivola i lav. Lav je već neko vrijeme promatrao 3 snažna afrička bivola kako pasu na otvorenoj savani. Pokušavao ih je napasti iznova i iznova, ali svaki put kad bi krenuo na njih, bivoli bi se ujedinili, koristeći svoje oštre rogove i snažna kopita da ga otjeraju. Lav je znao da nema nikakve šanse protiv njih dok god su zajedno. Ipak, nije mogao odoljeti da se ne zadrži u blizini, dok je njegova glad rasla iz dana u dan. Jednog kobnog dana bivoli su se posvađali. Njihovo zajedništvo se raspalo i svaki se udaljio na drugi dio savane, ne želeći više imati ništa s onima drugima. Kad je lav stigao na svoje uobičajeno promatračko mjesto, pronašao ih je same, izolirane i ranjive,
Napokon, pomislio je, oblizujući usne. Sada su moji. Jednog po jednog napao ih je. Bez svojih drugova da ih brane, svaki bivol postao je laka meta za lava. Ono što je nekada bila nemoguća lovina, sada se pretvorilo u lagan plijen. Pouka priče je, u jedinstvu je snaga. Ova basna nas uči važnosti zajedništva i suradnje. Kada ljudi stoje zajedno, puno su jači nego kada su podijeljeni. Sukobi i podjele čine i najjače pojedince ranjivima, dajući priliku vanjskim prijetnjama da ih iskoriste. Prava snaga ne leži u samostalnosti, već u međusobnoj podršci, jer oni koji dopuste da ih sitne nesuglasice razdvoje, mogu se suočiti s opasnostima koje bi inače mogli nadvladati zajedno. Lav, magarac i lisica. Lav, magarac i lisica zajedno su išli u lov i uspjeli uhvatiti veliku količinu plijena. Kada je došlo vrijeme da podijele ulov, zamolili su magarca da to učini. Magarac je podijelio plijen pravedno, dajući svakome od trojice jednak dio. Lisica je bila sasvim zadovoljna, ali se lav razbjesnio. U naletu bijesa udario je magarca svojom snažnom šapom i srušio ga na tlo, te ga dodao gomili ubijenih životinja. Zatim se okrenuo lisici. Sad je tvoj red da podijeliš, zareža. Lisica nije gubila ni trenutka. Brzo je sakupila sav plijen u jednu veliku hrpu i za sebe ostavila samo vrlo mali dio, rogove i papke divokoze te kraj repa jednog vola. Lavovo se raspoloženje odmah popravilo, naslonio se i nasmijao. Tko te naučio tako pošteno dijeliti? Naučila sam lekciju od magarca, odgovorila je lisica, pažljivo se povlačeći unatrag. Pouka priče je, uči iz nesreće drugih. Ova basna donosi vrijednu pouku o učenju iz tuđih grešaka ili nesreća. Magarac je, iako pošten i pravedan, pogriješio jer nije razmislio s kim ima posla. Njegova neopreznost koštala ga je života. Lisica je s druge strane promatrala što se dogodilo i mudro promijenila svoje ponašanje. Razumjela je lavovu narav i izbjegla istu sudbinu pažljivim rasuđivanjem. U životu ne moramo uvijek sami doživjeti bol kako bismo stekli mudrost. Neke od najboljih lekcija dolaze iz promatranja onoga što se događa drugima. Kad učimo iz posljedica koje drugi snose, možemo donositi pametnije odluke i izbjeći nepotrebnu štetu. Gavran i labud. Gavran, crn kao ugljen, zavidio je labudu čije su perja bile bijele poput najčišćeg snijega. Lakovjerni Gavran uvjerio je sam sebe da će mu perje postati bijelo ako bude živio poput labuda, plivajući i roneći cijeli dan, te hraneći se biljkama i algama koje rastu u vodi. Ostavivši svoj dom u šumi i na poljima, odletio je prema jezerima i močvarama. Dan za danom kupao se u vodi, trljao i prao gotovo do točke kada se mogao utopiti. Ipak, bez obzira koliko se trudio, njegovo perje ostalo je jednako crno kao i prije. Da stvar bude gora, bilje i alge kojima se hranio nisu mu odgovarali, pa se počeo osjećati slabo i jadno. Jednog dana, dok je odmarao na obali, gladan i iscrpljen, pogledao je svoj odraz u vodi i shvatio nešto važno. Bez obzira što radim, uvijek ću biti Gavran. Ne mogu postati labud, jer to nije ono što jesam, pomislio je. Napokon je razumio da je bolje prihvatiti vlastitu prirodu nego pokušavati postati nešto što nije. S novim osjećajem mira, Gavran se vratio svom domu u šumi, gdje su ga druge ptice srdačno dočekale. Od tog dana više nije zavidio labudu i ponosno je nosio svoje sjajno crno perje, koje je prekrasno svjetlucalo na suncu. Pouka priče je, promjena navika neće promijeniti prirodu. Ova basna nas poučava važnosti samoprihvaćanja. Bez obzira koliko se trudili promijeniti svoj vanjski izgled, naša prava priroda ostaće ista. Umjesto da težimo postati nešto što nismo, trebali bismo se usredotočiti na prepoznavanje i cijenjenje vlastitih jedinstvenih kvaliteta. Prava sreća dolazi iz prihvaćanja onoga što jesmo, a ne iz pokušaja da oponašamo druge ili živimo život koji nam ne odgovara. Gavran je naučio da su njegovo sjajno crno perje jednako posebno kao i labudovo bijelo
I mi bismo trebali naučiti cijeniti sebe. Vuk i janje. Rano jednog jutra zalutalo janje stajalo je na rubu šumskog potoka, pijuckajući njegovu svježu i bistru vodu. Malo dalje uzvodno, gladni vuk šetao je uz obalu, tražeći nešto za pojesti. Oštrim pogledom brzo je spazio janje i iako bi obično bez razmišljanja napao tako lak plijen, ovaj put je odlučio pronaći izgovor, čak i ako je morao izmisliti razlog za svoju okrutnost. Snažno zarežavši, vuk je povikao: "Kako se usuđuješ blatiti vodu iz koje pijem? Uznemiravaš moj potok i zbog toga zaslužuješ kaznu." Janje se preplašeno zatreslo, ali je tiho odgovorilo: "Molim vas, gospodine vuče, nemojte se ljutiti. Nisam mogao blatiti vodu jer vi ste uzvodno, a ja nizvodno. Struja teče od vas prema meni, a ne obrnuto." Vuk nije htio slušati. "Blatio si je," zarežao je. "A osim toga, čuo sam da si prošle godine širio laži o meni." Janje je preklinjalo: "Kako sam to mogao učiniti? Prošle godine još nisam bio ni rođen." "Ako nisi ti, onda je bio tvoj brat," odbrusio je vuk. "Ali ja nemam braću," tiho je odgovorilo janje. Postajući nestrpljiv, vuk je razotkrio svoje oštre zube. "Onda je to sigurno bio netko iz tvoje obitelji, ali to ionako nije važno. Neću dopustiti da mi oduzmeš doručak." I s tim riječima skočio je na bespomoćno janje i odnio ga u šumu. Pouka priče je: tiranin će uvijek pronaći izgovor za svoju tiraniju. Ova basna otkriva surovu istinu o nepravdi. Oni koji žele nauditi drugima uvijek će pronaći opravdanje, ma koliko ono bilo nelogično. Janje nije učinilo ništa loše, no vuk je iskrivio istinu i izmislio optužbe kako bi opravdao svoju okrutnost. U životu postoje oni koji zloupotrebljavaju moć, ignorirajući istinu i pravednost kako bi zadovoljili vlastite interese. Ova priča nas uči da prepoznamo takvo ponašanje i shvatimo da se s onima koji su odlučni u činjenju zla često ne može pregovarati. Prava pravda leži u suprotstavljanju tiraniji, umjesto u pokušajima da joj udovoljavamo. Čaplja. Jednog lijepog jutra čaplja je graciozno gazila kroz svjetlucavi, plitki potok, željna uživanja u obilnom doručku. Voda je bila puna života, a ribe svih veličina igrale su se i prolazile oko njenih dugih, vitkih nogu. Unatoč obilju, čaplja je s prijezirom gledala na male ribice koje su plivale u njenoj blizini. Ove sitne ribice jedva su dostojne čapljina apetita, promrmljala je sama sebi, okrećući kljun na drugu stranu. Ubrzo nakon toga, mladi i debeli grgeč zaplivao je pokraj nje, a njegove srebrne ljuske blistale su na jutarnjem suncu. Ne, podsmijehnula se čaplja. Ne bih se zamarala s tim. Zaslužujem nešto puno bolje. Kako je sunce sve više raslo na nebu, ribe su se postupno povlačile u hladnije, dublje vode potoka, ostavljajući čaplju samu. Njezin nekada bogati doručak nestao je, a s praznim želucem počela je osjećati ubode kajanja. U očaju čaplja je pretraživala potok tražeći bilo što za pojesti. Nestale su male ribice, debeli grgeč i sve druge ribe koje je ranije odbila. Na kraju, gladna do bola, čaplja se morala zadovoljiti skromnim pužem. Zahvalna i na najmanjem obroku, shvatila je koliko je bila u krivu zbog svoje ranije oholosti i izbirljivosti. Pouka priče je: nemojte biti previše izbirljivi, jer biste mogli završiti s najgorim ili bez ičega. Ova basna nas poučava vrijednosti zahvalnosti i praktičnosti u životu. Odbijajući prilike u potrazi za nečim boljim, čaplja je izgubila ono što joj je već bilo nadohvat ruke. Bilo da se radi o prilikama, odnosima ili svakodnevnim iskustvima, prevelika izbirljivost može nas ostaviti praznih ruku kad bude prekasno za povratak. Hrast i trske. Ogromni hrast stajao je uz potok u kojem su rasle tanke trske. Kad bi zapuhao vjetar, snažni hrast bi ponosno stajao uspravno sa svojih 100 grana podignutih prema nebu. No trske bi se pred vjetrom duboko savijale i pjevale tužnu, žalosnu pjesmu.
Imate pravo žaliti se, rekao je hrast. Najmanji dašak vjetra koji zatalasa površinu vode tjera vas da pognute glave, a ja, moćni hrast, ostajem uspravan i čvrst čak i pred olujnim vihorima. Ne brini za nas, odgovorile su trske. Vjetar nas ne uništava, mi se pred njim savijemo i zato se ne lomimo. Ti si u svom ponosu i snazi do sada odoljevao njegovim udarcima, ali kraj se bliži. Dok su trske to govorile, sjeverom je zapuhao snažan uragan. Hrast je stajao visok i prkosan, opirući se punoj snazi oluje, dok su se trske poslušno savijale. Vjetar je bivao sve jači i odjednom je moćno stablo iščupano iz korijena i srušilo se s treskom među sažaljive trske. Pouka priče je: bolje je popustiti kad je mudrije ne opirati se, nego tvrdoglavo prkositi i biti uništen. Ova basna uči nas vrijednosti poniznosti, prilagodljivosti i mudrosti u trenucima nevolje. Ponosni hrast vjerovao je da snaga znači nikada ne popustiti, čak ni pred golemom silom. No upravo ga je ta tvrdoglava otpornost dovela do propasti. Trske, iako male i nježne, preživjele su oluju jer su se znale saviti pred vjetrom. Njihova snaga nije bila u prkosu, već u sposobnosti da se prilagode. To nas podsjeća da prava otpornost ne leži uvijek u fizičkoj snazi, nego u mudrosti, da prepoznamo kada trebamo ostati čvrsti, a kada je vrijeme da popustimo. U životu postoje trenuci kada nas kruti ponos i otpor mogu uništiti, dok nam poniznost i fleksibilnost mogu pomoći da preživimo i najžešće oluje. Znati razliku često je ključ opstanka i mudrosti.